Također pozdravljam predsjednicu društva Braće Hrvatskog zmaja, Zmajski stol Dubrovnik, gospođu Marinu Juricu i gospodina Tomislava Bjeloperu iz političkih zatvorenika. Također pozdravljam sve svećenike, redovnice, sve gospođe i gospare, kao i predstavnike medija. Također mi je posebno drago pozdraviti naše drage prijatelje koji nikad nam nisu odbili, uvijek su rekli, pa za Boga mi ćemo se odazvati. To su profesori glazbe i ravnatelj umjetničke škole u Dubrovniku, profesor Slobodan Begić i njegov pomoćnik ili član isto, gospodin Tomislav Žerovnik. Hvala vam. Sada ćemo vas, kao uvijek na početku, jer Sveti Luka je, pored toga što je svetac, on je obradio sve one koji su umrli za Hrvatsku za vrijeme totalitarnog komunističkog režima. Također ćemo se prisjetiti žrtava koji su morali šutjeti 45. Odajmo počast svim poginulim i ubijenim braniteljima, domoljubima i svih ratova za samostalnu Hrvatsku. S nama su, neka im je laka Hrvatska zemlja. Današnja javna tribina, nekažnjeni zločini komunizma, nosi jedan svoj podnaslov. Ubojstva dubrovačkih gradonačelnika. To je malo preširok pojam, pa ću ja to još malo pojasniti. Malo je poznata činjenica, ili još preciznije, zaobilazilo se iznijeti istinu kako je odmah po ulasku partizana u Dubrovnik na današnji dan, na blagdan Svetog Luke, prije 74 godine, izvršen zločin nad nedužnim sugrađanima, među kojima su bili i 2 gradonačelnika, 1 donačelnik Dubrovnika i 1 tajnik općine Dubrovnik. Mi svi znamo za svećenike, njih 8, koje su odmah po ulasku od 19. do 22. listopada odveli iz njihovih samostalnih crkava, ali od ovome se šuti, od ovome se šutjelo, a mi ne želimo šutjeti, mi želimo istinu iznijeti i sada ću vam reći o kome je riječ. Doktor Niko Koprivica, od oca Miha, 1889. rođen u Cavtatu. Odvjetnik, tada aktualni gradonačelnik Dubrovnika. Bio roženjen, otac 2 djeteta. Doktor Ivo Karlović, od Ivana, rođen 1893. godine u Lastovu. Profesor i ravnatelj Trgovačke akademije. On je bio prethodni gradonačelnik Dubrovnika, koja smjena se obavila 6 dana prije ulaska. Oženjen, otac 1 djeteta. Frano Vojvodić, sin Stjepana, rođen 1897. godine na Brgatu Gornjem, trgovac, donačelnik Dubrovnika. Oženjen, otac 2 djece. Niko Nunić, sin Nikole, rođen 1903. godine u Dubrovniku, diplomirani pravnik, tajnik općine Dubrovnik, neoženjen. Evo sad, kao da otkrivamo nešto novo, to sve piše u knjizi našega dragoga gospara Joška Radice, sve naše dakse, ali je važno to uvijek ponoviti. Ne čita se knjiga od 700 stranica svaki dan. I zato je ovo, smatram, prigoda povodom takozvanog oslobođenja Dubrovnika napomenuti i to. Gospar Joško Radica u svom kolosalnom životnom dijelu sve naše dakse piše:
Dakse, malenog otočića pred Gruškom lukom, odmah po ulasku jedinica Nova u Dubrovnik u listopadu 1944. godine iseljen je svjetioničar, čuvar i njihove obitelji. Prošlo je punih 18 dana dok se ponovno nisu mogli vratiti na otok. U međuvremenu, u tom razmaku, Daksa je čekala svoje mučenike. Znači, započelo je uhićenje građana na području od Kantafiga do istočnog ulaza u Dubrovnik u razdoblju od 19. do 22. listopada. Zatim su uhićenici prevezeni iz Gruža u noćnim satima 2 listopadska jutra uplovljavali su motornim brodićem u njihovom posljednju luku. Odakle su se penjali prema stratištu. Bili su smješteni u devastirane ostatke Franjevačkog samostana. Kao ni u Dubrovniku, tako ni na Daksi nije bilo preslušavanja, istražnih radnji, niti je održana bilo kakva sudska rasprava. Svi zatvorenici, prema dostupnom indeksu kojega je pomno istražio gospodin Joško Radica, prebačeni su iz zatvora u Dubrovniku na Daksu u 2 skupine. Prvi 23. na 24. i drugi 24. na 25. listopada. S obzirom na datume upisane u indeksu, pogubljenja su obavljena 25. i 26. listopada 1944. godine. Župnik iz Rožata, fra Josip Sopta, također autor je knjige Daksa povijest Franjevačkog samostana. Bavi se prošlošću otoka, pa je u svojoj knjizi iznio i neke detalje. Daksa je bila otok Franjevaca. Od 1281. godine na njoj su Franjevci izgradili samostan koji je sve do dolaska Francuza do 1806. godine bio vrlo važan franjevački samostan. Redovnici su živjeli tu, imali su svoje vinograde, radili, bili posrednici pred gradom, jer je to bilo jedno utvrđenje. Zvonik i crkva su na neki način bili utvrda, osmatračnica. Dolaskom Francuza i Rusa, Franjevci bježe s Dakse, a kad su otišli Francuzi, Daksa postaje Austrijancima također vojna utvrda. Imali su svoje topove i utvrde.